U Hrvatskoj gospodarskoj komori održana je prva međunarodna arbitražna konferencija Nova pravila ICC-a o ubrzanom postupku za sporove male vrijednosti i regionalni izazovi. Članstvo Hrvatske gospodarske komore u ICC-u, krovnoj svjetskoj udruzi komora, omogućava rješavanje niza problema koji se mogu pojaviti u međunarodnom poslovanju. Pri Hrvatskoj gospodarskoj komori, osim ICC-a i osim činjenice da aktivno sudjelujemo u tim aktivnostima, djeluje i naše arbitražno sudište koje je nešto starije od Hrvatske gospodarske komore. Evo tu je gospodin Sikirić koji aktivno sudjeluje u arbitražnom sudištu. I naravno da ovakvi skupovi mogu biti samo poticaj razvoju ukupnog znanja i ukupnih svih aktivnosti koje su vezane za činjenicu da omogućavaju prenošenje znanja, ali naravno i razvoj ukupne suradnje kroz ICC na međunarodnoj razini. Rješavanje sporova od početka ožujka ove godine još je lakše jer su na snazi revidirana pravila koja omogućavaju da se pravila za ubrzane postupke primjenjuju na sve arbitražne sporove čija je vrijednost predmeta spora manja od 2 milijuna dolara. Osim toga, svaka stranka može od sudišta ICC-a zatražiti obrazloženje odluke poput odluke o izuzeću arbitara, tako da se, za razliku od prije, ne traži pristanak svih stranaka. Prima facie odluke o nadležnosti i odluke o spajanju postupaka. Izmjenama pravila ubrzani su i postupci prilaganja uvjeta za provođenje postupka s 2 mjeseca na mjesec dana, a kod ubrzanih procesa ti uvjeti se ne moraju prilagoditi arbitraži.